Istinska saradnja i relaksacija odnosa desit će se onda kada zvaničnici RS-a prestanu negirati genocid, kada prestanu slaviti ratne zločine i kada prihvate istinu koju su potvrdili međunarodni sudovi. Na Bratunačkom šehidskom mezarju Veljaci danas je klanjana kolektivna dženaza za 6 žrtava velikosrpskih zločina počinjenih na ovom području u proljeće 1992. godine. Najmlađa žrtva koja je danas pronašla svoj vječni smiraj je Amira Paraganlija, koja je u trenutku kada je ubijena imala 7 godina, a u kabure pored nje spušteni su njena majka Safija i Nana Rukija. Težak, tužan i bolan dan danas za sve u Bratuncu. U Memorijalnom centru Veljaci danas je klanjana dženaza za još 6 žrtava ubijenih na području Bratunca u periodu od 1992. do 1995. godine. Među danas ukopanim žrtvama je najmlađa 7-godišnja Amira. Pored nje ukopana njena majka i njena nena. Zaista je teško bilo svjedočiti danas ovdje bolnim i tužnim prizorima, vidjeti skrhane porodice koje su došle da se posljednji put oproste sa svojim najmilijima. Teško im je bilo govoriti, ali kažu, barem malo je lakše kada znaju gdje su njihovi najmiliji i gdje im mogu doći i proučiti fatihu. Evo šta su još rekli u razgovoru s nama. Izgubio sam majku 1992. godine sa svoje 3,5 godine. Odhranio me Dajđa, sa njim sam cijeli život bio, on me odhranio. Težak je bio moj život, moj period. Djetinjstvo odrastate, pogotovo danas je još teži dan, zato što ukopavam svoju majku sa ostalim žrtvama. Nije lahko, živjeti se mora, moramo ići dalje, ne trebamo zaboraviti, trebamo pamtiti, trebamo pričati ostalim uzrastima, šta je se desilo u Srebrenici, Bratuncu i ostalim mjestima. I ne znam šta reći, šta god da kažem, utjeha, šta nam je ovo. Ovo je neka mala, mala utjeha šta nam je se desilo. Pronašli su mi oca koji se zove Muminović Šaćer. I samo htio bih se zahvaliti svima koji su učestvovali u tome. Nek se zna gdje je i šta je da se može doći i proučiti. Danas je teško, ovo je dan najteži u životu koji smo dočekali. Ali eto, opika im, hvala Bog kad smo ga našli. Izgubili smo bilo svaku nadu. Ali eto, ima Boga za sve. Ne znam šta da vam kažem, da je lako, nije lako. Svaki dan, svaka, što se kaže, minuta je tiška. Snaha, mati, ima još ženami i curicami. Šehidi su svjedoci, simboli vrijednosti ljudskog života, ali i zlodjela protiv života. Naši šehidi su čuvari svog zavičaja i domovine, čuvari su svoje vjere i slobode. Danas je 6 njih pronašlo svoj vječni smiraj. Još je mnogo žrtava za kojima se traga. Zbog svih njih, zbog pravde i zbog istine, moramo pričati kako se ovakve stvari nikada nikome ne bi ponovile. I uvijek ih se moramo sjećati.